Stigli smo sa Tomosa do Vučije, prvo duže putovanje sa još jednog kolegu sa plavog Tomosa. Prvi put malo duži i ozbiljniji je uspješan. Stigli smo do Vučijanku, 2 Tomosa, ja i moj kumašin Vlajko, sa zelenka i sa plavka, gledaj gi. Stigli smo si kaficu da si popijemo, da iskoristimo lep dan. Pozdrav. Pozdrav, pozdrav, zdravo, zdravo. Kad ti beše rođen? 17. januara. Kafe i kolači u prirodi. Živjeli, živjeli.